Siromaštvo je nešto s čim se konstantno treba boriti. Evo, nacionalna naknada korak je naprijed u toj borbi. A o tom institutu razgovaramo u našoj današnjoj emisiji sa gospodinom Ivom Bulajom, zamjenikom ravnatelja Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan vama i vašim gledateljima. Evo, gospodine Bulaja, prošli tjedan je započelo predavanje zahtjeva za nacionalnu naknadu. Kako je posao krenuo? Pa evo, od 15. prosinca, odnosno 15 dana prije stupanja zakona na snagu, Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje je započeo zaprimanje zahtjeva. Evo, već prvih dana vidimo dosta veliki interes za ostvarivanje tog prava. Evo, do danas smo zaprimili 975 zahtjeva. Najviše zahtjeva je podneseno, kao što je za očekivati, tamo gdje su najveće grupacije ljudi gdje žive. Dakle, u Zagrebu, nakon toga u Slavonskom Brodu, u Vukovaru. U Vukovaru imamo jutros 81 zahtjev, u Slavonskom Brodu 116. I dakle, očekujemo u zavodu sad, kako se bliži datum stupanja zakona na snagu, da će taj broj zahtjeva iz dana u dan rasti. Sad vidimo da ide dosta brzo. Nema nekog vremenskog roka za predaju zahtjeva, to je samo sada započeto zbog primjene zakona od 1.1. ali najnormalnije će se zahtjevi moći i dalje. Najnormalnije, nema nikakvog prekluzivnog roka, pravo se ostvaruje od dana podnošenja zahtjeva. I iz tog razloga vjerujemo da će upravo stoga, kako bi ljudi na vrijeme i da ne bi gubili taj 1, 2, 3 ili 5 dana kako padaju radni dani u novoj godini, da će najveći broj zahtjeva biti upravo u ovom razdoblju do nove godine. Nakon nove godine i kroz buduće vrijeme rok je otvoren, dakle nema nikakve bojazni o gubitku prava nakon nekog određenog roka. Koliko zahtjeva očekujete? Evo, rekli ste, do sad ih je 900. Koliko je vlada predvidjela? Pa prilikom same izrade zakona rađene su određene projekcije koje su radili eminentni stručnjaci koji rade i druge statistike i procjene, isto tako i za Europsku komisiju. Predviđa se u ovoj godini, 2021. dakle prvoj godini stupanja zakona na snagu, negdje oko 20.000 korisnika, točnije 19.700 kažu projekcije. Brojku ćemo vidjeti naravno sada kako će to biti u stvarnosti. I nakon prve godine ostvarivanja prava, dakle svi oni koji će navršavati 65 godina, a ispunjavaju uvjete će predavati. Dakle, u idućim godinama će također rasti broj korisnika. I sad kad ste rekli ispunjavaju uvjete, koji su to uvjeti koji trebaju biti zadovoljeni da bi se ostvarilo pravo na nacionalnu naknadu? Da bi se ostvarilo pravo na nacionalnu naknadu, dakle, prvi je uvjet 65 godina života, hrvatsko državljanstvo, neprekinuto prebivalište u Republici Hrvatskoj 20 godina u kontinuitetu prije podnošenja zahtjeva. To su oni opći uvjeti koje mora ispunjavati sam korisnik. S druge strane imamo posebne uvjete koji propisuju određeni dohodovni cenzus, dakle da prihod po članu zajedničkog kućanstva ne prelazi iznos nacionalne naknade u visini od 800 kuna u 2021. godini. Naravno da nije korisnik mirovine, da nije korisnik zajamčene minimalne naknade u sustavu socijalne skrbi, da mu nije priznato pravo na smještaj prema propisima socijalne skrbi. To su ti uvjeti koje je potrebno ispuniti, predati zahtjev koji je vrlo jednostavan. Traže se podaci o podnositelju zahtjeva, odnosno budućem korisniku. Evo, imate taj zahtjev ispred sebe, pa ga možemo malo, evo, možete ga, evo, dajte ga meni pa ćemo ga malo pokazati. Znači, to je taj zahtjev, on se preuzme kod vas u... Može se preuzeti na web stranicama Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, u svim područnim službama, područnim uredima i ispostavama Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje. Također može se kupiti i u Narodnim novinama. Važno je naglasiti da se zahtjev može podnijeti i putem aplikacije e-Građani, što je možda u ovo vrijeme COVID situacije vrlo zgodno i praktično. Naravno da populacija
kojoj se obraćamo, baš i ne barata takvim alatima. Pa evo, bili bi slobodni zamoliti sve one mlađe ukućane, susjede, prijatelje koje u svom okruženju imaju stariju osobu, da im pomognu ili popuniti taj zahtjev ili uputiti zahtjev putem e-građanina. Doista se je govorilo o uvođenju nacionalne naknade u medijima, ali ne bih rekla da je bila dovoljno izreklamirana i ne znamo je li ta informacija došla doista do svih tih ljudi koji imaju pravo na ovu naknadu. Znamo da su to ljudi koji vjerojatno neki nemaju ni televizor, nemaju radioprijemnike, o internetu vjerojatno ne znaju ni da postoji. Kako doći do takvih ljudi? Pa evo, Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje je pokrenuo jednu, ajmo reći, ograničenu kampanju, onoliko koliko je to u našoj mogućnosti i u ovom vremenu kojem sada se trenutno nalazimo. Dakle, tiskali smo letke, podijelili smo ih svim centrima za socijalnu skrb, zapravo sva ona mjesta okupljanja populacije koja je starija od 65 godina kako bi mogli dobiti te informacije. Naravno, tu su svi digitalni mediji, radio, televizija. Evo, kao što vidite, evo i upravo i ova emisija, ja se nadam da će pridonijeti tome. Naravno, kao što sam malo prije i rekao, najvažnija stvar je uistinu okruženje u kojem žive osobe starije od 65 godina, koji nisu korisnici mirovine, odnosno koji ispunjavaju uvjete za nacionalnu naknadu, da se uključe svi susjedi, rođaci. Imamo na terenu već zabilježene akcije Crvenog križa uistinu koje informiraju, kao što ste rekli, ljude koji nemaju, nažalost, niti radio, niti televiziju, pa ih posjećuju i tako dalje. Dakle, svaki oblik pomoći i prenošenja informacija do krajnjeg korisnika pozdravljamo i pozivamo do slučaja. Prilikom ispunjavanja ovog zahtjeva, ne znam, dolaskom u područne urede Zavoda za mirovinsko, što je potrebno od dokumenta imati i može li, evo sad kad smo spomenuli Crveni križ, mogu li njihovi djelatnici uzeti te formulare i donijeti ih osobno tim osobama koji su potencijalni korisnici naknade, da ih oni ispune doma pa da vam ih oni predaju? Pa mi u Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje smo učinili apsolutno sve kako bismo krajnje korisnika rasteretili nepotrebnih birokratskih zavrzlama, prikupljanja papira i tako dalje. Bitno je podnositelj zahtjeva da vlastoručno potpiše zahtjev u Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje ili ga uputiti poštom preporučeno, može bilo tko u ime podnositelja samog zahtjeva. Dakle, bitno je da je vlastoručno potpisan i da je ispunjen. Traže se podaci o podnositelju zahtjeva i podaci o zajedničkom domaćinstvu. Vrlo jednostavno, sve ostalo i što je, dopustite još, što je bitno za naglasiti, i potvrda o IBAN tekućem računu na koji ćemo vršiti isplatu. To su dva papira koja su potrebna Hrvatskom zavodu. Ako nema račun, mora se ići u banku, otvarati. Tako, otvoriti tekući račun, priložiti ga uz zahtjev. Sve ostalo, što sam rekao, za ispunjenje uvjeta, Hrvatski zavod za mirovinsko osiguranje prikuplja po službenoj dužnosti. I to smo napravili maksimalnu racionalizaciju, uspostavili smo suradnju sa svim javnopravnim tijelima u Republici Hrvatskoj elektroničkim putem, povlačimo podatke od MUP-a za prebivalište, o korištenju prava i socijalne skrbi od socijalne skrbi, o prihodima zajedničkog kućanstva od porezne uprave, tako da shvaćamo položaj i tešku situaciju podnositelja zahtjeva i, kažem, uložili smo maksimalan trud kako bi sve te birokratske prepreke otklonili i prebacili ih na stranu Hrvatskog zavoda za mirovinsko osiguranje, da ih mi pribavljamo po službenoj dužnosti, a ne korisnik. To će biti, pretpostavljam, i nekakvi osigurači za kontrolu korištenja ove naknade, da ona doista dođe u prave ruke, da ne bi bilo, ne daj Bože, nekih zlouporaba. Samim zakonom je propisana obveza Hrvatskom zavodu za mirovinsko osiguranje da jedanput godišnje, najmanje jedanput godišnje, vrši provjeru prihoda zajedničkog kućanstva i svih onih uvjeta o kojima ovisi ostvarivanje ovog prava, dakle prebivalište, eventualno potpisivanje ugovora o dosmrtnom ili doživotnom
uzdržavanju. Ili smještaj nekakav. Ili smještaj prema propisima socijalne skrbi, to je bitno napomenuti. Znači, ako ide smještaj u ustanovu za skrb o starijima prema propisima socijalne skrbi ili ako dolazi do sklapanja ugovora o doživotnom i dosmrtnom uzdržavanju, onda prestaje... U tom slučaju prestaje pravo i obustavlja se isplata nacionalne naknade za starije osobe. Što se ovrha tiče, što će biti, hoće li ova naknada biti podložna ovrhama ili će moći to izbjeći? Ova naknada ne može biti predmet ovrhe niti osiguranja tražbine. Ona je izuzeta iz tog dijela. Napomenuli ste, evo na početku smo i rekli da to pravo ostvaruju svi oni koji nisu ostvarili pravo na mirovinu, koji nemaju pravo na nikakvu socijalnu pomoć. Koliko primjerice iznosi mirovina čovjeka koji je ostvario one minimalne uvjete za pravo na mirovinu, primjerice 15 godina radnog staža i godine života? Koja je tu razlika? Najniža mirovina za 15 godina mirovinskog staža iznosi 1041 kuna i 30 lipa. Dok bitno je napomenuti da je prosječna najniža mirovina u Republici Hrvatskoj 1882 kune. Dakle, iznos od 800 kuna nacionalne naknade za starije osobe je ispod najniže mirovine ostvarene temeljem osiguranja u mirovinskom sustavu. Evo, nekako mislim da smo što se tiče svih ovih tehničkih stvari rekli sve, da smo dovoljno jasno pozvali sve sudionike socijalnog sustava, da smo pozvali članove Crvenog križa, susjede, prijatelje, rodbinu, da se obrate Zavodu za mirovinsko osiguranje ukoliko znaju da u njihovoj užoj, široj obitelji i susjedstvu živi netko tko je bez ikakvog primanja, a stariji je od 65 godina. I evo ga, s ovim bismo onda mogli i zaokružiti ovaj razgovor. Vama najljepša hvala na gostovanju u Trećoj dobi, a nekako evo u javnosti je se već i počelo komentirati kako 800 kuna i nije nekakav iznos kojim bi se mogli početi boriti protiv siromaštva, ali evo i to je nekakav korak naprijed, ne trebamo uvijek sve samo kritizirati, ali nekako imam potrebu to reći. Na kraju ovog razgovora, kad god govorimo o siromaštvu, sjetim se pokojnog patera Cveka koji se istinski borio protiv siromaštva i istinski svima pomagao. I na nama je svima da okrenemo se oko sebe, pomognemo čovjeku u potrebi i da se ne pitamo zašto je se netko našao u takvoj situaciji. Vama najljepša hvala na ovom razgovoru.